14. siječnja 1940 i druge zapovjedništvo carske japanske mornarice Tokio. Admiral Osami Nagano pregledao je najnovije obavještajne procjene s pacifičkog ratišta. Njegov je stožer izračunao matematiku američkog industrijskog oporavka nakon napada na Pearl Harbor. Amerikanci se obnavljaju brže nego što je predviđeno. Njihova brodogradilišta rade danonoćno. Njihove tvornice prelaze na ratnu proizvodnju brzinom koju naši analitičari nikada nisu predvidjeli. Sa svog položaja u srcu japanskog ratnog stroja, Nagano je analizirao ono što je svaki japanski admiral razumio iz teškog iskustva. Sjedinjene države posjedovale su 10 puta veći industrijski kapacitet od Japana. Prozor za odlučujuću japansku pobjedu zatvarao se sa svakim mjesecom koji je prolazio. Ono što je Naganu trebalo bilo je oružje toliko odvažno, toliko strateški razorno, da bi moglo srušiti američki moral prije nego što te tvornice dosegnu punu proizvodnju. Ono što nije znao bilo je da je duboko unutar odjela za planiranje carske mornarice grupa časnika već osmislila to oružje. Nebojni brod, ne nosač aviona, podmornicu, sposobnu prijeći 37.000 milja oceana, lansirati zrakoplove ispod površine i uništiti jednu strukturu koja je držala cijeli saveznički ratni napor na okupu. Panamski kanal. Plan se zvao Operacija Pan. I bila je to, prema bilo kojoj mjeri, najambicioznija podmornička operacija ikada osmišljena u povijesti pomorskog ratovanja. Strateška logika iza operacije Pan proizašla je iz najosnovnije geografske ranjivosti Japana. Najbolji strateški umovi carske mornarice proučavali su američku logistiku s opsesivnom preciznošću tijekom 1930-ih. Njihovi su zaključci bili alarmantni. Američka atlantska i pacifička flota djelovale su kao odvojene snage. Panamski kanal bio je jedini put koji je omogućavao brz prijenos pomorske moći između dva oceana. Bez njega, američka flota bojnih brodova prebačena s Atlantika na Pacifik zahtijevala je dodatno putovanje od 14.000 milja oko rta Horn na južnom vrhu Južne Amerike. Vremenski trošak bio je katastrofalan. 3 dodatna tjedna tranzita. 3 tjedna tijekom kojih se Pacifik mogao osigurati, ojačati, učiniti neosvojivim. Kapetan Kameto Kuroshima, briljantni i ekscentrični operativni časnik u mornarici, poznat kao bog operacija, izračunao je stratešku matematiku krajem 1941. Ako se brave Panamskog kanala unište, napisao je u povjerljivom memorandumu, Sjedinjene države ne mogu koncentrirati pomorsku moć na Pacifiku najmanje 6 mjeseci. U tom prozoru Japan može uspostaviti obrambene perimetre od Aleuta do Australije, koje nijedna američka flota ne bi mogla probiti. Ne trebamo poraziti Ameriku. Moramo učiniti cijenu poraza previsokom da bi je jedna demokracija prihvatila. Memorandum je cirkulirao kroz mornaričko zapovjedništvo uz rastuće uzbuđenje. Kuroshima nije identificirao samo metu, već i teoriju pobjede. Japan nije trebao nadmašiti Ameriku u proizvodnji. Japan je trebao kupiti vrijeme, uspostaviti činjenice na terenu i iznuditi mir pregovorima prije nego što bi se američka industrijska nadmoć mogla manifestirati kao vojna dominacija. Panamski kanal bio je ključ. Njegovo uništenje bilo je strategija. No, uništavanje kanala iz podmornice predstavljalo je inženjerske izazove koje pomorska znanost 1941. nikada nije riješila. Brave Gatun, kritično usko grlo kanala, i nalazile su se 130 stopa iznad razine mora. Do njih su mogli doći samo zrakoplovi, ali nijedan zrakoplov 1941. nije mogao letjeti s japanskih matičnih otoka do Paname i natrag. Udaljenost je jednostavno bila prevelika. Rješenje je bilo konceptualno zapanjujuće. Japan će izgraditi podmornice dovoljno velike da nose zrakoplove. Podmornice će, neotkrivene prijeći Pacifik, izroniti blizu Panamske obale,
lansirati svoje zrakoplove, gledati ih kako uništavaju brave i nestati ispod valova. Cijeli saveznički ratni napor promijenio bi se u 20 minuta koliko je bilo potrebno da bombe padnu. Podmornice koje su trebale izvršiti operaciju PAN dobile su oznaku klase i crtica 400. Njihove specifikacije, kada ih je izradio Mornarički tehnički odjel u Kureu početkom 1942. predstavljale su skok u pomorskom inženjerstvu toliko dramatičan da su časnici koji su pregledavali planove u početku sumnjali jesu li tehnički ostvarivi. Duljina 400 stopa, duže od bilo koje podmornice ikada izgrađene. Istisnina 6500 tona u zaronu, gotovo 3 puta veća istisnina od standardne japanske flote podmornica. Domet 37.500 milja bez dopunjavanja goriva. Dovoljno da 1,5 puta oplovi zemaljsku kuglu. Kapacitet zrakoplova. 3 torpedna bombardera na plovcima Aichi M6 Seiran. Ime Seiran značilo je planinska magla. Dizajnirani su posebno da se sklope, pohrane u palubu hangara pod tlakom, sastave za manje od 30 minuta i lansiraju s katapulta ugrađenog u prednju palubu podmornice. Svaki zrakoplov mogao je nositi bombu od 800 kg ili zrakoplovni torpedo. 3 podmornice koje nose 9 zrakoplova mogle bi isporučiti teret bombi približno jednak teškom zračnom napadu na točkasti cilj. Brave Gatun bile su točkasti cilj. Inženjer viceadmiral Shigeyoshi Miwa, zadužen za nadzor tehničkog razvoja, napisao je u svom dnevniku 3. ožujka 1942. Gradimo nešto što povijest nikada nije vidjela. Englezi su imali svoje dreadnaute. Amerikanci imaju svoje nosače. Japan će imati podmornice koje su same po sebi nosači zrakoplova. Kada budući povjesničari budu pisali o pomorskim inovacijama, pisat će o ovome. Inženjerski izazovi bili su golemi. Trup standardne podmornice je cilindar optimiziran za pritisak vode. Podmornički hangar zahtijevao je cilindričnu cijev promjera 11 stopa, koja se protezala duž prednje palube. Ova je cijev trebala vodonepropusni integritet na operativnim dubinama. Trebala je održavati kontroliranu atmosferu kako se zrakoplovno gorivo i streljivo ne bi zapalili zbog vlage ili promjena tlaka. Trebala su joj vrata na prednjem kraju dovoljno velika da omoguće prolaz sklopljenom zrakoplovu, a istovremeno sposobna za brtvljenje pod stotinama stopa vode. Dizajneri u mornaričkom arsenalu Kure radili su tijekom 1942. i u 1943. godini rješavajući probleme koji nisu imali presedana. Kako održavati zrakoplovne motore u zatvorenom vlažnom okruženju bez njihovog pokretanja? Kako lansirati 3 zrakoplova dovoljno brzo da neprijateljski radari i obalne baterije ne reagiraju prije nego što drugi i treći zrakoplov napuste katapult? Kako vratiti zrakoplove nakon misije, kada svaka površinska operacija riskira otkrivanje i napad? Odgovori su se otkrivali polako, kroz stotine inženjerskih iteracija. Zrakoplovni motori bili bi konzervirani u kozmolinskoj masti i umotani u materijal koji upija vlagu. Sustav predgrijavanja doveo bi motore na radnu temperaturu za 7 minuta. Katapult na stlačeni zrak mogao bi lansirati zrakoplov u 3 sekunde. Cijeli hangar mogao bi se potopiti i zabrtviti za ronjenje u 14 minuta. Sami zrakoplovi, Seiran, prošli su radikalan redizajn. Standardni hidroavioni građeni su za lagane operacije iz mirnih sidrišta. Seiran je trebao funkcionirati nakon tjedana u zatvorenoj metalnoj cijevi, sastaviti se za 30 minuta u borbenim uvjetima, preživjeti lansiranje katapultom koje isporučuje ubrzanje od 4,5 G i letjeti 650 milja do cilja. Inženjeri Aichija uklonili su svaku nepotrebnu komponentu. Dizajnirali su sklopiva krila koja se automatski zaključavaju u položaju kada se izvuku. Dizajnirali su odvojive plovke
koji su se mogli potpuno ukloniti za misije kamikaza, gdje povratak nije bio planiran. Dizajnirali su zrakoplov tako da prihvaća ili torpedo ili bombu na istom nosaču, omogućujući fleksibilnost misije u posljednjem trenutku. Pilot koji će svladati ove zrakoplove bile su osobno odabrane posade poručnika bojnog broda Tatsunokea Ariizumija. Ariizumi, koji je zapovijedao zračnim operacijama podmorničkih snaga, razumio je da piloti trebaju vještine koje nijedan mornarički pilot ranije nije zahtijevao. Trebali su polijetati s podmornice u pokretu na oceanskim valovima. Trebali su navigirati 650 milja preko otvorenog mora bez orijentira. Trebali su pronaći metu koju nikada nisu vidjeli, osim na fotografijama i zračnim izviđačkim snimkama. Trebali su pogoditi brave, koje su bile široke samo 110 stopa. I trebali su sve to učiniti nakon tjedana zatočeništva u podmornici, u kojoj nisu mogli vježbati. Nisu mogli vježbati letenje i jedva su mogli stajati uspravno u svojim ležajevima. Program obuke koji je Ariizumi osmislio bio je bez presedana u svojoj brutalnosti. Piloti su letjeli svojim seiranima iz baza u japanskom unutrašnjem moru, vježbajući protiv replika vrata Brava izgrađenih u mornaričkoj zračnoj postaji Oita. Replike su izgrađene u točnom mjerilu, širine 110 stopa, s istim kutovima prilaza s kojima bi se pilot suočio dolazeći s pacifičke strane Paname. Piloti su 100 puta preletjeli profil napada. Prilaz u zoru s istoka, sunce iza njih i u očima branitelja. Mala visina radi izbjegavanja radara. Manevar naglog uspona na 3 milje radi uočavanja mete. Poniranje pod kutom od 45 stupnjeva. Otpuštanje na 600 metara. Izvlačenje na 200 metara. Svaki je pilot mogao odletjeti tu sekvencu u snu. Morao je, jer će letjeti u zoru iznad neprijateljske obale gdje je svaka sekunda izloženosti riskirala presretanje. Podmornice klase i 400 koje će ih nositi građane su u 3 japanska mornarička brodogradilišta istovremeno. Mornarički arsenal Kure izgradio je vodeći brod i 400. Mornarički arsenal Sasebo izgradio je i 401. Treće brodogradilište započelo je rad na I-402, koja će na kraju biti pretvorena u opskrbnu podmornicu. Naručena su još 2 trupa, I-403 i I-404, ali nikada nisu dovršena, jer je američko bombardiranje japanskih industrijskih centara poremetilo rasporede proizvodnje. Vremenski okvir izgradnje otkrio je pritisak pod kojim je japanska industrija bila do 1943. I-400 je položena u siječnju 1943. Porinuta u siječnju 1944. a je uvrštena u službu u prosincu 1944. Gotovo 2 godine gradnje za jednu podmornicu. Za usporedbu, američka brodogradilišta proizvodila su flotne podmornice brzinom od jedne svakih 6 tjedana. Klasa I-400 bila je istovremeno remek djelo inženjerstva i priznanje industrijskih ograničenja. Unutrašnjost podmornice I-400 bila je neusporediva s bilo kojim plovilom prije ili poslije. Hodanje od krme prema pramcu bilo je putovanje kroz plutajući vojni grad. Stražnji dio sadržavao je motore, elektromotore i strojne prostore, koji su podmornici davali izvanredan domet. 6 dizelskih motora za krstarenje na površini, 2 elektromotora za rad pod vodom i baterijski sklop koji je zauzimao više prostora od prostorija za posadu. Prednji inženjerski prostori ustupali su mjesto odjeljku za posadu. I 200 ljudi živjelo je u prostoru dizajniranom za mnogo manje. Ležajevi su bili naslagani 4 u visinu u prostorima gdje se čovjek nije mogao uspravno sjesti na gornjem ležaju, a da ne udari u onaj iznad. Mornari su spavali u rotaciji, dijeleći ležajeve s ljudima koji su dolazili s dežurstva. Miris dizela, znoja i strojnog ulja nikada nije napuštao čelične zidove. Ispred prostora za posadu nalazio se hangar. Promjera 11 stopa, duljine 115 stopa,
dominirao je prednjom trećinom podmornice. Ulazeći u hangar prvi put, članovi posade osjećali su se kao da su ušli u drugo plovilo. Miris metala bio je isti, ali su proporcije bile drugačije. 3 zrakoplova Seiran bila su ugnježđena unutra poput babuški, sklopljenih krila, uklonjenih plovaka, vodoravnih propelera. Mehaničari su mogli raditi na motorima samo savijajući se u praznine između trupa zrakoplova i zida hangara. Ispred hangara nalazila se kontrolna soba, torpedna soba i paluba s katapultom iznad. Sam katapult bio je remek dijelo inženjerstva na stlačeni zrak. Mogao je ubrzati zrakoplov od 0 do 85 milja na sat u 3 sekunde preko tračnice od 120 stopa. Stres na konstrukciju zrakoplova tijekom ovog ubrzanja bio je jednak peterostrukoj sili gravitacije. Svaki var na Seiranu bio je testiran da to preživi. Zapovjednik Nobukio Nambu, koji će zapovijedati brodom i 401, proveo je prvu punu borbenu vježbu početkom 1945. Njegova je posada sastavila 3 zrakoplova iz njihovih pohranjenih položaja u 27 minuta. Katapult je lansirao sva 3 u 9 minuta. Oporavak je bio problem koji nitko nije u potpunosti riješio. Oporavak hidroaviona na otvorenom oceanu zahtijevao je da podmornica izroni, dopremi zrakoplov do boka i podigne ga dizalicom na palubu dok se njiše na valovima. Svaki oporavak trajao je 30 minuta po zrakoplovu, 90 minuta za 3. 90 minuta na površini u vodama u kojima su patrolirali američki zrakoplovi. Planeri operacije PAN rano su odlučili da će se oporavak zrakoplova možda morati žrtvovati. Piloti bi mogli sletjeti na more uz podmornicu nakon izvršenja misije. Podmornice bi ih mogle brzo pokupiti. Zrakoplovi bi bili napušteni. Bila je to brutalna računica, ali je pružala veće šanse za preživljavanje od 90 minuta na površini. Operacija PAN, kako je izvorno osmišljena, ciljala je 3 odvojene točke u sustavu Panamskog kanala. Primarni cilj, Brave Gatun na atlantskoj strani. Sekundarni cilj, Brave Miraflores na pacifičkoj strani. Tercijarni cilj, zemljana brana kod Gatuna, koja je stvorila umjetno jezero kroz koje su brodovi prolazili. Brana Gatun bila je najranjivija od te 3 mete. Bila je to najveća zemljana brana na svijetu kada je izgrađena, zadržavajući 21 kubičnu milju vode. Ako se probije, rezultirajuća poplava isprala bi kanal, uništila mehanizme brava nizvodno i zahtijevala godine rekonstrukcije. Kombinirani napad ostavio bi kanal neupotrebljivim na procijenjenih 2 do 5 godina. Američki obavještajci, nakon rata, izračunali su stvarnu štetu konzervativnije, procjenjujući 18 mjeseci do 2 godine popravka. No 18 mjeseci bilo je dovoljno. 18 mjeseci u 1944. ili 1945. Ni bila je razlika između američke flote koncentrirane na Pacifiku ili podijeljene između 2 oceana. Bila je to, potencijalno, razlika između američke pobjede i dogovorenog zastoja. Operacija je zamalo pokrenuta u lipnju 1944. I 400 i 401 bili su privremeno dodijeljeni, posade su informirane, fotografije meta podijeljene. Tada je Saipan pao u ruke američkih snaga 9. srpnja 1944. Gubitak Saipana bio je katastrofalan za japansko strateško planiranje na načine koji su išli dalje od samog otoka. Saipan je bio unutar dometa bombardera B-29 do japanskih matičnih otoka. Njegov gubitak značio je da američki bombarderi sada mogu dosegnuti Tokio, Osaku, Kobe, Nagoju i mornaričke arsenale u Kureu i Sasebu, gdje su se podmornice klase i 400 dovršavale i servisirale. Neposrednije, gubitak Saipana izazvao je političku krizu. Premijer Tojo podnio je ostavku. Cijela strateška koncepcija mornarice zahtijevala je ponovnu procjenu.
Operacija PAN obustavljena je do revizije prioriteta. Revizija je trajala mjesecima. Tijekom tih mjeseci američke snage nastavile su napredovanje preko Pacifika, zaljev Leyte, Iwo Jima. Svaki otok približavao je američku zračnu moć samom Japanu. Do početka 1945. strateška se slika toliko drastično promijenila da su se neki časnici pitali je li uništavanje Panamskog kanala još uvijek važno. Ako Japan nije mogao zadržati Filipine, može li zadržati bilo što čak i s uništenim kanalom? Rasprava unutar japanskog mornaričkog zapovjedništva bila je žestoka i, u konačnici, neodlučna. Jedna je frakcija tvrdila da je operacija PAN sada kritičnija nego ikad. Ako bi kanal bio uništen, američke snage koje napadaju sam Japan bile bi podijeljene. Invazija na matične otoke bila bi usporena. Japan bi imao više vremena za pripremu obrane, za obuku nacionalne milicije, za raspoređivanje tisuća kamikaza zrakoplova i čamaca, koji su se okupljali za završnu bitku. Druga je frakcija tvrdila da su podmornice potrebne bliže kući. Američke udarne skupine nosača slobodno su krstarile duž japanske obale. Brodovi i 400 sa svojim zrakoplovima mogli bi potencijalno udariti na američke nosače, na načine na koje konvencionalne podmornice nisu mogle. Treća frakcija predložila je sasvim drugu metu. Kapetan Atsushi Asamura tvrdio je u memorandumu iz siječnja 1945. da je Panamski kanal predaleko i previše utvrđen. Prava ranjivost u američkim operacijama bilo je sidrište flote na atolu Uliti u Karolinskim otocima. Uliti je bila prednja baza iz koje su američke udarne skupine nosača pokretale svoje napade na Filipine i Japan. U bilo kojem danu laguna na Ulitiju držala je više pomorske tonaže od Pearl Harbora. Zrakoplovi s 3 podmornice klase i 400 mogli bi uhvatiti američku flotu, koncentriranu, nepomičnu i nepripremljenu. Rasprava je dovela do kompromisa koji nikoga nije u potpunosti zadovoljio. Operacija Hikari, napad na Uliti, pokrenut će se prva. Ako uspije, uslijedit će operacija PAN protiv Panamskog kanala s podmornicama koje ostanu operativne. Plan za Uliti zahtijevao je intenzivnu završnu obuku. Piloti koji su vježbali prilaz Panamskom kanalu sada su trebali naučiti potpuno drugu metu. Ulaze kroz koraljne grebene u lagunu Uliti. Obrasce raspršivanja američkih nosača na sidru. Lokacije skladišta goriva i brodova sa streljivom i ciljeva čije bi uništenje izazvalo požare koje bi sekundarne eksplozije proširile na susjedna plovila. Obuka je nastavljena u mornaričkoj zračnoj postaji Oita u veljači 1945. s novim osjećajem hitnosti. Američka kampanja bombardiranja japanskih matičnih otoka se intenzivirala. B-29 su pogađali japanske gradove u napadima koji su zasjenili sve ranije doživljeno. Zapaljivo bombardiranje Tokija 9. i 10. ožujka 1945. ubilo je procijenjenih 80.000 ljudi u jednoj noći i uništilo 16 četvornih milja grada. Piloti koji su se obučavali u Oiti mogli su vidjeti sjaj gradova koji gore na horizontu. Letjeli su svoje vježbe sa znanjem da sve što štite umire s neba. Poručnik Kazuo Takahashi, jedan od pilota Seirana odabranih za misiju Uliti, napisao je u svom osobnom dnevniku 15. ožujka 1945. Danas vježbamo protiv ulaza u greben. Moj zrakoplov je savršeno reagirao. Kut prilaza je lakši nego u Panami, meta je veća. Problem je američka zračna patrola. Obavještajni podaci javljaju da Grumman Helkati neprestano kruže iznad lagune. Pri našoj brzini prilaza imamo možda 3 minute od trenutka kada nas uoče do završetka napada. 3 minute su dovoljne. 3 minute moraju biti dovoljne. Mislim na gradove koji gore iza mene. 3 minute su sve. Podmornice i 400 i 401 napustile su mornaričku bazu Maizuru 26. lipnja 1945. uputivši se na jug u Filipinsko more. S njima su išle manje,
i 13 i 14, koje su nosile po 2 seirana, što je činilo ukupno 10 zrakoplova u snagama od 4 podmornice. Misija pod nazivom Operacija Hikari nosila je 10 zrakoplova, 10 pilota i nakupljeni inženjerski geniji 3 godine japanskih pomorskih inovacija. Ono što planeri u Tokiju nisu znali, bilo je da je američka obavještajna služba signala već otkrila neobičan radio promet povezan s podmorničkim snagama. Ured mornaričke obavještajne službe pratio je kretanje japanskih podmornica s preciznošću na koju japanski zapovjednici, koji su i dalje bili uvjereni u svoje šifre, nisu sumnjali. Kapetan Ernest Eller, analizirajući promet japanskih poruka u Pearl Harboru, zabilježio je 1. srpnja. Neobična koncentracija podmorničkih aktivnosti u Filipinskom moru. Analiza prometa sugerira koordiniranu operaciju. Više jedinica. Mogući cilj? Instalacije Pacifičke flote. Preporuči povećanu budnost na Ulithiju i Enivetoku. Podmornice su se kretale prema jugu brzinom od 12 čvorova na površini noću, a danju su ronele kada su američki patrolni zrakoplovi bili najaktivniji. Prijelaz je bio iscrpljujući i 200 ljudi u trupu dizajniranom za znatno manje, dijeleći ležajeve u rotaciji, jedući hladnu hranu kako bi izbjegli toplinske tragove kuhanja, živeći u neprestanoj mehaničkoj buci plovila koje djeluje na rubu svojih projektnih parametara. Pilotima seirana bilo je najgore. Njihovi zrakoplovi zauzimali su palubu hangara, što nije ostavljalo prostora za vježbu ili rekreaciju. Živjeli su u svojim ležajevima ili u skučenoj kantini za časnike, pregledavajući fotografije meta koje su već naučili napamet, izračunavajući kutove prilaza koje su mogli nacrtati zatvorenih očiju, čekajući misiju koja bi mogla doći, a možda i neće. Zapovjednik Nambu na brodu i 401 svakodnevno je provodio vježbe podvodne navigacije, održavajući spremnost posade za trenutak izrona i lansiranja. Sekvenca je uvježbana do automatizma. Izron. Otvaranje vrata hangara. Vađenje zrakoplova jednog po jednog. Rasklapanje krila. Pričvršćivanje plovaka. Priprema motora. Punjenje zrakoplova gorivom iz pumpi postavljenih na palubi. Lansiranje katapultom. Zaron. Cijela sekvenca u 30 minuta. 30 minuta bio je cilj. U praksi je to u prosjeku trajalo 33 minute. Te 3 dodatne minute izjedale su Nambua. 3 minute na površini u blizini branjene luke bile su vječnost. 26. srpnja 1945. američke su snage bacile letke iznad japanskih gradova, upozoravajući na nastavak bombardiranja, osim ako se Japan ne preda. Letci su imenovali konkretne gradove koji će sljedeći biti bombardirani. Japanski zapovjednici odbacili su to kao psihološki rat. Djelomično su bili u pravu, letci jesu bili psihološki rat, ali bili su i istinsko upozorenje. 3 dana kasnije, 26. srpnja, se krstarica u S. Indianapolis stigla je na otok Tinian i iskrcala komponente uređaja, koji će 10 dana kasnije biti bačen na Hirošimu. Vremenski slijed koji će okončati rat, a s njim i operaciju Hikari i svaku sljedeću operaciju protiv Panamskog kanala već je bio postavljen. I 400 i I-401 nastavili su prema jugu, nesvjesni. 6. kolovoza 1945. prva atomska bomba pala je na Hirošimu. Podmorničke snage primile su vijest putem radija 14 sati kasnije. Za posade podmornica klase i 400 vijest je primljena s tišinom, koju će zapovjednici kasnije opisati kao neusporedivu s bilo kojom drugom koju su doživjeli u pomorskoj službi. Ljudi koji su preživjeli godine rata, koji su gledali prijatelje kako umiru i brodove kako tonu, koji su sa stoicizmom svoje kulture prihvatili da će i sami vjerojatno umrijeti, gdje sjedili su u zanjemljenoj tišini dok se radijska poruka čitala naglas. Jedan grad, jedna bomba, 80.000 mrtvih. Matematika je bila jednostavna i razorna.
Japan je imao otprilike 60 gradova značajne veličine. Amerika je vjerojatno imala još bombi. Ratna aritmetika promijenila se u jednom trenutku. Zapovjednik Nambu okupio je svoje časnike u skučenoj časničkoj sobi i 401 i rekao im što zna, što nije bilo puno. 1 bomba. 1 grad. Misija se nastavlja do daljnjih zapovjedi iz zapovjedništva. Njegovi časnici su ga gledali s izrazima koje nije mogao sasvim protumačiti. Odlučnost, možda. Ili rezignacija. Ili nešto između, za što japanska pomorska tradicija nije imala riječi. Zapovjedi iz zapovjedništva, kada su stigle, bile su dvosmislene. Nastavite do dodijeljenog položaja. Čekajte daljnje upute. Ono što zapovjedništvo nije govorilo, bilo je da je rasprava u Tokiju postala nepovezana. Vojni časnici i civilni dužnosnici istovremeno su se prepirali o predaji, otporu, dogovorenim uvjetima, završnoj bitci i značenju oružja koje nije imalo presedana u ljudskoj povijesti. Podmornice operacije Hikari nastavile su prema Ulitiju više po inerciji nego po zapovjedi. 9. kolovoza druga atomska bomba pala je na Nagasaki. Radijska poruka stigla je do podmornica tog poslje podneva. Drugi grad. Druga bomba. Razmak između 2 eksplozije bio je 3 dana. Implikacija je bila matematička i nemilosrdna. Ako Amerika ima bombi na pretek za uzastopne udare, japanski gradovi mogu biti uništeni brže nego što Japan može odgovoriti. Istog dana sovjetske snage prešle su u Mandžuriju, otvarajući drugu frontu koja je raspršila posljednje japanske strateške kalkulacije. Posljednja nada japanskih vojnih planera bila je da se sovjetska neutralnost može iskoristiti za mir postignut pregovorima preko Moskve. Ta je nada umrla sa sovjetskom objavom rata. Zapovjednik Asamura, čija je ideja preusmjerila operaciju PAN prema Ulithiju, primio je vijest o objema atomskim bombama i sovjetskom napadu u razmaku od 48 sati. Napisao je u svoj dnevnik. Prije 3 godine vjerovali smo da gradimo oružje koje će odlučiti o ovom ratu. Vjerovali smo da je kanal ključ. Zatim smo vjerovali da je Uliti ključ. Sada razumijem da smo cijelo vrijeme postavljali pogrešno pitanje. Pitanje nikada nije bilo koju bravu bombardirati ili koju flotu potopiti. Pitanje je bilo može li bilo koja nacija poraziti silu koja proizvodi oružje brže nego što ga mi možemo izbrojati. Ne možemo. Misija je prekinuta 15. kolovoza 1945. kada je car Hirohito objavio svoj reskript najavljujući japansko prihvaćanje Potsdamske deklaracije. I 400 i 401 primile su poruku i izronile. Prvi put, nakon nekoliko tjedana, po 200 ljudi po podmornici stajalo je na palubi na sunčevoj svjetlosti. Neki su plakali. Neki su jednostavno gledali u horizont. Zrakoplovima u hangaru, seiranima koji su bili pripremljeni za udare na Ulithi, a nakon toga i na Panamu naređeno je uništenje. Uništenje je provedeno s pedantnom temeljitošću, koja je karakterizirala japanske mornaričke postupke čak i u porazu. Zrakoplovi su rastavljeni. Komponente su bačene u more. Palube hangara koje su izgrađene s takvim inženjerskim genijem ispražnjene su u Tihi ocean. Same podmornice su izronile i krenule prema Japanu pod američkom pratnjom. Američki mornarički časnici, koji su se prvi ukrcali na I-400, bili su, prema svim izvještajima, bez riječi. Zapovjednik Thomas Blanchard, dodijeljen da preuzme plovilo, napisao je u svom izvješću nakon akcije: ovo je neusporedivo s bilo kojom podmornicom s kojom sam se susreo u bilo kojem obavještajnom brifingu ili tehničkom priručniku. Razmjeri su jednostavno neshvatljivi dok ne stanete na palubu. Dugačka je kao razarač. Hangar za zrakoplove, sofisticiraniji, je od bilo čega što smo mi izgradili u američkom dizajnu podmornica. Ovi zrakoplovi, ono što je od njih ostalo, namjenski su građena udarna oružja, kakvih nema u našem inventaru. Japanci su pokušavali nešto što nikada nismo smatrali mogućim.
Blanchardovo izvješće izazvalo je trenutni američki interes za tehnologiju. Mornarički obavještajni timovi spustili su se na podmornice klase i 400 čim su stigle u japanske vode. Inženjeri su mjerili, fotografirali i kopirali svaki detalj. Katapult za zrakoplove je rastavljen i otpremljen u Sjedinjene Države na analizu. Mehanizam vrata hangara proučavan je tjednima. Sustav lansiranja na stlačeni zrak reverzibilno su inženjerski obradili američki inženjeri, koji su godinama bez uspjeha radili na sličnim konceptima. Američka mornarica odvukla je I-400 i I-401 u Pearl Harbor. Sovjetski zahtjevi za pregled plovila su odbijeni. Hladni rat je već počinjao, a američki mornarički planeri nisu imali namjeru dijeliti tehnologiju koju su još uvijek sami procjenjivali. Podmornice su na kraju potopljene u havajskim vodama 1946. godine, a s njima su uništene i klasificirane informacije. No, koncepti koje su utjelovile nisu potonuli s trupovima. Američki mornarički inženjeri koji su proučavali klasu I-400 prenijeli su svoja zapažanja u poslijeratne razvojne programe. Koncept podmornice sposobne za projiciranje zračne moći dosegao je svoj logičan zaključak 1950-ih s američkim eksperimentima s krstarećim projektilima lansiranim s podmornica. USS Growler i USS Grayback pretvoreni su da nose nuklearnu krstareću raketu Regulus, oružje koje konceptualno potječe od torpednog bombardera Seiran, koji su japanski inženjeri dizajnirali za napad na Panamski kanal. Izravna linija od klase I-400 do modernog balističkog projektila lansiranog s podmornice nije ravna, ali je stvarna. Japanci su dokazali da podmornice mogu nositi oružje koje zahtijeva lansirnu platformu veću od same podmornice. Taj koncept, jednom demonstriran, nikada nije nestao iz mornaričkog razmišljanja. Sam Panamski kanal ostao je ranjiv tijekom rata na načine koje su američki planeri smatrali neugodnima, kada su nakon rata pregledali dosije operacije PAN. Brave kanala nisu bile jako branjene 1944. i 1945. godine. Zračna obrana sastojala se prvenstveno od protuzračnog topništva, koje bi bilo učinkovito protiv konvencionalnih zračnih napada, ali bi se teško borilo protiv 3 zrakoplova, koji se u zoru približavaju s Pacifika na maloj visini. Američki obavještajni analitičari koji su pregledali japanske planove 1945. donijeli su zaključak koji su desetljećima držali povjerljivim. Operacija PAN, da je izvedena krajem 1944. ili početkom 1945. i vjerojatno bi uspjela uzrokovati značajnu štetu na bravama Gatun. Bi li ta šteta bila katastrofalna, ovisilo je o tome kamo su točno bombe pale. Bombardirajte izravno vrata Brava i kanal bi se mogao popraviti za nekoliko mjeseci. Bombardirajte mehanizme vrata i električne sustave i rok popravka produljio bi se na godinu dana ili više. Bombardirajte samu branu Gatun ispravnom bojevom glavom i rezultat bi bila katastrofa od koje bi oporavak trajao godinama. Japanski planeri, radeći na temelju izviđačkih fotografija iz 1930-ih i inženjerskih dokumenata dobivenih obavještajnim kanalima, identificirali su branu Gatun kao primarni cilj upravo zbog njezine ranjivosti. Zemljane brane, jednom probijene poplavom, a ne eksplozivom, zahtijevaju rekonstrukciju iz temelja. Ne možete zakrpati zemljanu branu onako kako krpate betonsku konstrukciju. I strateški obavještajni podaci bili su točni. Inženjersko rješenje bilo je točno. Zrakoplovi su bili sposobni. Podmornice su bile operativne. Ono što je ubilo operaciju PAN bilo je vrijeme. Vrijeme potrošeno na raspravu o prioritetima. Vrijeme potrošeno na gubitak Saipana i kasniju političku krizu. Vrijeme potrošeno na odluku da se prvo krene prema Ulitiju. Vrijeme potrošeno samim uspjehom američke industrijske proizvodnje, koji je skratio rat brže
nego što su japanski planeri izračunali u svojim najpesimističnijim projekcijama. U vrijeme kada su i 400 i 401 bile potpuno operativne i misija konačno dodijeljena, atomska bomba bila je 3 tjedna udaljena od okončanja rata, koji je napad na kanal trebao produžiti. Inženjersko postignuće, koje predstavlja klasa i 400, stoji neovisno o strateškom neuspjehu operacije PAN. Prema svakom tehničkom mjerilu, japanska je mornarica postigla ono što su njezini inženjeri naumili postići. Izgradili su najveću podmornicu ikada konstruiranu do tog trenutka u povijesti. Dizajnirali su zrakoplove dovoljno male da stanu u nju i dovoljno snažne da pogode ciljeve udaljene 650 milja. Stvorili su sustav katapulta koji bi mogao lansirati zrakoplov u 3 sekunde s palube u pokretu. Obučili su pilote za izvođenje precizne bombaške misije na cilj koji nikada nisu vidjeli osim na fotografijama. Sve je to učinjeno u ratnim uvjetima, s industrijskom bazom, koju je sustavno uništavalo američko bombardiranje, koristeći materijale dodijeljene iz ratne ekonomije ograničenih resursa, kojoj je istovremeno nedostajalo čelika, aluminija i zrakoplovnog goriva. Ljudi koji su izgradili i upravljali podmornicama klase i crtica 400 znali su i da na nekoj razini da grade nešto što nadilazi stratešku situaciju njihove ere. Gradili su za koncept pomorskog ratovanja koji je rat koji su vodili već učinio zastarjelim. Nosači zrakoplova, a ne podmornice, bili su odlučujuće pomorsko oružje u ratu na Pacifiku. Brodovi i 400 bili su podmornice koje su pokušavale postati nosači zrakoplova, dok su stvarni nosači zrakoplova već pobjeđivali. Pa ipak, koncept je bio ispravan na način koji će povijest na kraju potvrditi. Nuklearna podmornica, naoružana balističkim projektilima, koja je postala odlučujuće pomorsko oružje hladnog rata, bila je podmornica koja je lansirala oružje za masovno uništenje na kopnene ciljeve ispod oceana. Bio je to, u strateškom konceptu, upravo ono što je klasa i 400 pokušavala učiniti 1944. godine. Japanski inženjeri bili su 50 godina prerani i jednu tehnološku generaciju prekratki za oružje koje su pokušavali stvoriti. Kapetan Kuroshima, bog operacija, koji je osmislio strateško opravdanje za napad na Panamski kanal, poslijeratne je godine proveo u anonimnosti. Bio je u pravu u vezi sa strateškom važnošću kanala. Američki planeri, koji su kasnije analizirali rat na Pacifiku, potvrdili su da bi prekid prometa kanalom 1944. stvorio ozbiljne logističke komplikacije za ubrzanu američku ofenzivu. Bio je u pravu u vezi s konceptom zrakoplova lansiranog s podmornice. Oružje je radilo. Pogriješio je u vezi s vremenom. Izračunao je da Japan ima prozor strateške prilike koji se zapravo već zatvarao kada je pisao svoj memorandum. Piloti koji su se obučavali u mornaričkoj zračnoj postaji Oita, ti koji su 100 puta preletjeli prilaz Panamskom kanalu, koji su naučili napamet širinu Brava Gatun i kut jutarnjeg sunca nad pacifičkim ulazom, živjeli su s neobičnim oblikom krivnje preživjelih. Pripremali su se za misiju koja se nikada nije dogodila. Obučavali su se za udar koji bi, prema njihovoj vlastitoj procjeni, mogao promijeniti tijek rata. Bili su spremni. Misija nije otkazana neprijateljskom akcijom, već oružjem koje je sve vojne misije istovremeno učinilo nevažnima. Poručnik Takahashi, čiji dnevnički zapis iz ožujka 1945. bilježi intenzitet razdoblja obuke, preživio je rat. Vratio se obitelji u Kagoshimu. Nikada nije javno govorio o operaciji. Njegov su dnevnik pronašli unuci nakon njegove smrti i na kraju ga donirali Pomorskom muzeju u Kureu, gdje se čuva povijest klase i 400. Muzej čuva ono što je ostalo od dokumentacije. Inženjerske crteže, priručnike za obuku, izviđačke fotografije Panamskog kanala s kutovima napada označenim olovkom. Jedan propeler Seirana izvađen iz Pacifika gdje su zrakoplovi bačeni prije predaje.
Propeler ima 3 kraka. Obojen je u tamnozelenu boju, promjera 8,2 stope. Dizajniran je da vuče zrakoplov kroz 650 milja pacifičkog neba prema cilju na drugoj strani svijeta. Nikada nije odletio u tu misiju. Stoji u staklenoj vitrini u muzeju, u gradu koji je bombardiran do temelja i ponovno izgrađen, u zemlji koja je izgubila rat, za čiju je pobjedu izgrađen, spomenik inženjerskom geniju u službi strategije koju svjetska povijest nije htjela prihvatiti. Podmornice klase I-400 otkrili su na dnu Tihog oceana u blizini Pearl Harbora 2013. Godine istraživači iz Havajskog laboratorija za podvodna istraživanja. Podmornice su ležale na dubini od 2300 stopa, njihovih trupova netaknutih nakon gotovo 70 godina na morskom dnu. Hangari su još uvijek bili zapečaćeni. Šine katapulta još su bile vidljive. Plovila, koja su bila potopljena kako bi se spriječila sovjetska inspekcija, smjestila su se na dno u položajima koji su oceanografima koji su ih fotografirali sugerirali da su jednostavno otišla spavati. Nijedna misija nije završena. Nijedna meta nije dosegnuta. 3 hangara za zrakoplove zapečaćena protiv vode, koja je ipak pronašla put unutra, ispunjavajući prostore u kojima su torpedni bombarderi Seiran čekali zapovjedi koje su stigle prekasno, ili su stigle u pogrešnom obliku, ili nisu stigle uopće. Pitanje koje progoni povijest operacije PAN je ono najjednostavnije. Što ako je gradnja bila brža? Što ako je misija pokrenuta u lipnju 1944. a ne obustavljena nakon Saipana? Što ako se strateška rasprava u Tokiju razriješila u korist operacije PAN, a ne Ulitija? Što ako je Brave Gatun pogodilo 9 zrakoplova koji su izveli precizno bombardiranje vedrog jutra krajem 1944. godine? Američki povjesničari koji su modelirali scenarij dolaze do zaključaka koji su neugodni upravo zato što su vjerojatni. Kanal bi bio oštećen. Opseg štete ovisio je o točnosti ciljanja. Točnost ciljanja Seiranom, obučenim posebno za ovu misiju, protiv ove mete od strane pilota koji su 100 puta preletjeli prilaz, bila bi visoka. Šteta na Bravama Gatun u najvjerojatnijem scenariju zahtijevala bi 3 do 6 mjeseci hitnog popravka. Tijekom tih mjeseci američka koncentracija flote na Pacifiku bila bi komplicirana. Nemoguća. Komplicirana. Američki industrijski stroj bi se prilagodio, kao što se uvijek prilagođavao, kroz redundanciju i volumen. Brodovi bi išli oko rta Horn. Raspored invazije bi skliznuo. Rat bi bio duži. Koliko duži pitanje je na koje nijedan model ne može s povjerenjem odgovoriti, jer odgovor ovisi o odlukama koje bi povijesni akteri donijeli u svijetu koji nije postojao. Ono što je sigurno jest ovo. Inženjeri koji su dizajnirali podmornice klase I-400 i zrakoplov Seiran stvorili su u ratnim uvjetima s ograničenim resursima, uz rok nametnut ratom koji su gubili, pomorski sustav naoružanja istinske tehničke sofisticiranosti, koji je predvidio koncepte koji drugdje nisu ostvareni desetljećima. Piloti koji su se obučavali za misiju na Panamski kanal postigli su razinu specijalizirane stručnosti, navigacije, ako niskog preciznog bombardiranja, lansiranja katapultom s palube podmornice, koju nijedan drugi avijatičar u povijesti nije bio obučen izvesti prije njih, niti je bio obučen izvesti od tada. Operacija nije uspjela. Rat je izgubljen. Podmornice leže na dnu Pacifika. No, na pitanje koje su postavila ta 3 propelera, može li podmornica projicirati zračnu moć protiv kopnenih ciljeva udaljenih tisućama milja, odgovorili su ljudi koji su izgradili Seiran i letjeli na vježbama u Oiti. Odgovor je bio potvrdan. Svijetu će trebati još jedna generacija i još jedna tehnologija da izgradi oružje koje je to pitanje impliciralo. No, japanska mornarica 1944. i 1945. godine, gradeći podmornice u brodogradilištima
koja su bombardirali B-29, obučavajući pilote koji su sa svojih aerodroma mogli nanjušiti zapaljeni Tokio, jasno je razumjela pitanje. Na kraju, najodvažnija pomorska operacija ikada osmišljena propala je ne zato što je inženjerstvo bilo pogrešno, ne zato što su piloti bili neadekvatni, ne zato što je strategija bila pogrešna u svojim temeljima. Propala je jer se svijet kretao brže od brodova koji su ga pokušavali promijeniti. Atomska bomba učinila je svaku konvencionalnu vojnu operaciju istovremeno zastarjelom. Bilo je to vrhunsko američko logističko čudo, oružje koje je dokinulo potrebu za svim ostalim oružjem. Japanski admirali koji su proveli 3 godine gradeći podmornice za prijevoz zrakoplova do Paname nisu poraženi od američkih nosača ili američkog pješaštva ili američkih tenkova, već od američke znanosti. Red Ball Express je dokazao da američka industrija može opskrbljivati vojske brže nego što se neprijatelji mogu boriti protiv njih. Atomska bomba je dokazala da američka znanost može okončati ratove brže nego što ih neprijatelji mogu preživjeti. Podmornice klase I-400 i ljudi koji su ih izgradili i njima upravljali zaslužili su drugačiji rat. Onaj u kojem su inženjerski genij i pilotska vještina i strateška mašta bile odlučujuće varijable. Onaj u kojem pobjeđuje strana s najpametnijim oružjem, a ne strana s najviše tvornica. Nisu dobili taj rat. Nitko ga ne dobiva. Dobili su rat koji se stvarno dogodio, a to je uvijek onaj koji ne određuje ono što vojni planeri zamišljaju, već ono što industrijska društva mogu proizvesti. Podmornice su još uvijek dolje. Propeleri se i dalje okreću u struji, polako, u mraku, 2300 stopa ispod površine Pacifika. 3 kraka svaki. Zelena boja još uvijek vidljiva na fotografijama. Dizajnirani da vuku zrakoplove kroz 650 milja otvorenog neba prema cilju koji nikada nisu dosegli. Meta je još uvijek tamo. Brave Gatun još uvijek rade. Još uvijek podižu i spuštaju brodove. Još uvijek dijele Atlantik od Pacifika. Još uvijek predstavljaju logističko usko grlo koje je Kuroshima identificirao u svom memorandumu iz 1941. kao ključ rata na Pacifiku. Kroz kanal svake godine prođe 75 milijuna tona tereta. Kontejnerski brodovi, tankeri, brodovi za rasuti teret, arterije svjetske trgovine. Nitko od njih ne zna da su 3 podmornice jednom napustile Japan s namjerom da unište prolaz kojim se koriste. Nitko od njih ne zna za inženjere u Kureu, koji su izgradili hangar promjera 11 stopa i duljine 115 stopa za nošenje zrakoplova ispod Pacifika. Nitko od njih ne zna za pilote u Oiti, koji su 100 puta preletjeli prilaz, koji su znali širinu brava unutar 10 stopa, koji su bili spremni, koji su čekali, koji nikada nisu dočekali svoje jutro. Kanal pomiče svoj teret, voda puni brave i prazni ih. Mehanizmi vrata koji su bili dizajnirani da budu uništeni oružjem koje nikada nije korišteno, nastavljaju svoj ciklus, podižući se i spuštajući se sa svakim prolaskom, ravnodušni prema povijesti koja ih je zamalo promijenila. Negdje na dnu Pacifika I-400 i I-401 čuvaju svoju tišinu. Njihovi hangari su zapečaćeni. Njihovi katapulti su zahrđali na mjestu. Njihovi seirani su razbacani po morskom dnu gdje je stigla zapovjed da se bace, propeleri odvojeni od trupova, krila konačno rasklopljena u vodi, a ne u zraku. Najambicioznija podmornička misija u povijesti završila je ne praskom, već radio porukom, tišinom na palubi i polaganim okretanjem prema kući kroz vode koje su prešli u drugom smjeru s tako drugačijim očekivanjima. Inženjeri su bili u pravu, piloti su bili spremni, podmornice su izgrađene. Povijest je rekla ne. Ako je ova priča doprla do vas, učinite jednu stvar upravo sada. Pritisnite gumb sviđa mi se. Svaki like govori YouTube-u da ova priča zaslužuje da je vidi više ljudi koji nikada nisu čuli za operaciju PAN, ili inženjere u Kureu, koji su izgradili hangar širok 11 stopa unutar podmornice.
Ili pilote u Oiti, koji su stotine puta letjeli istim prilazom prema bravama koje nikada neće dosegnuti. Pretplatite se i uključite obavijesti kako bi vas sljedeća misija pronašla prije bilo koga drugoga. Ostavite komentar i recite nam odakle nas gledate. Vi ste dio očuvanja ovih ljudi od zaborava. Sada kliknite na ovaj sljedeći video. Vidimo se tamo.